I dobro nam došli u novi video. Evo danas radimo sa John Deerom 6090M. Trpamo tu nekakav džubar. Ima ga koliko hoćeš. Evo da vidite malo kako to izgleda. Evo, obavezno se pretplatite na naš kanal. Evo da vidite kako je to unutra lijepo. Evo vidite. Moram vrata zatvoriti samo malo. Ovdje dižemo, spuštamo korpu. Evo vidite. Ovdje su vam brzine. Znači sad smo vidite tu je kočnica. Ovo je neutral. Brzine vam idu od A do D. A vam je znači najsporija. Ubacite u A. Imate tu kompjuter. Sad je u N neutral. Znači stavimo ga ovdje na mjenjaču ovome napred. I sad krećemo. Evo vidite. I ovdje imamo sa strane vidite gumbi s kojim idemo nazad. Idemo naprijed. Evo vidite. Ovdje šaltate viša, vidite viša. To se radi ovdje. Na ovaj gumbić viša. Onda opet niža. Šta vam još imam za reći? Rikverc, znači ovdje obavezno morate prešaltati u rikverc. Tu vam piše R1 i isto tako idete u rikverc. Samo ga šaltate. Ovo vam je najsporija. A sad smo u polju, sad ne možemo baš tako brzo, ali ide oko 42-3 na sat. Evo ovo je kao malo brža, sad smo u rikvercu. Samo malo. Moramo prebaciti tu, viš. Sad hoćemo napred, samo stisnemo ovaj gumbić. Ili s ovime prebacite. Obavezno se pretplatite, obavezno. Na naš YouTube kanal. Ovdje ima vidite prednja vuča. Špera, automatska prednja vuča, automatska špera, grijanje sjedala valjda, ne znam, puhanje, svjetla radna. Ovdje su kao ok, ajmo reći. I tako, ovdje vam je za hidrauliku gdje za spuštat, ovdje se uključuje kardan. Ovo vam je gas, vidite. Znači ovdje su žmigavčići. Ajde, odmah pokazuje. Vidi sad šta sam ti stisnuo. Tako. Ovdje nema ništa, vidite, to je mjesto za mobitel. Tu se pali svjetla, brisači. I tako to. Evo toliko od mene za danas. Čućemo se još u novim videima. Budemo pokazali kako se trpa i tako to.